do danas jedina podružnica Hrvatskog instituta za povijest, slavi okruglu obljetnicu. Prošla su naime dva desetljeća otkako je inicijativom nekoliko znanstvenika u prvom redu Mate Artukovića, Ivana Jelića i Josipa Kljajića podružnica oformljena upravo u Slavonskom Brodu. Važno je naglasiti da je u Slavonskom Brodu bio i ranije institut, centar za povijest, koji je nažalost bio ugašen 1991. godine. Na tom temelju, pogotovo što se tiče materijalnih uvjeta, zgrada, knjižnica i tako dalje, to je zapravo osiguralo onaj početni dobar start buduće podružnice. Jako je važno i to reći da smo tada naišli na veliko razumijevanje grada, odnosno skupštine općine najprije, jer je najprije stvorena stvoren odsjek za povijest pri Muzeju Brodskog Posavlja. A to je omogućila skupština općine. Tad je bio predsjednik skupštine dr. Jozo Mejter i predsjednik izvršnog vijeća Frane Piplović, koji su imali veliko razumijevanje i omogućili taj dobar start. U dva desetljeća opsežnog istraživačkog i izdavačkog rada kroz podružnicu je do sada prošlo 30 znanstvenika. Oni su temeljito i trajno istraživali i bilježili povijest slavonsko-baranjsko-srijemskog kraja. Mislim da je ova ustanova kroz 20 godina da je zaista dala hrvatskoj historiografiji vrijedne rezultate. Kada pogledamo broj znanstvenih skupova, tematsku širinu tih skupova, kada pogledamo i broj naših vlastitih izdanja, isto tako, znači širinu i vrste tih izdanja od izdavanja izvora do monografija i studija, kada pogledamo činjenicu da smo pokrenuli vlastiti znanstveni časopis koji uživa stanoviti ugled u hrvatskoj historiografiji, koliko su naši znanstvenici objavili radova u raznim drugim publikacijama širom Hrvatske i u inozemstvu, mislim da evo, možemo sa nekim zadovoljstvom se osvrnuti na tih 20 godina. Konkretno u brojkama, iza slavonsko-brodske podružnice je respektabilni broj tiskanih izdanja. Radi se, mislim, o 95 naslova knjiga, u desetak više svezaka, jer su neke knjige više svešćane. Osim toga, radi se o 15 svezaka ili brojeva našega časopisa i radi se o 10 znanstvenih skupova koje smo tih 20 godina organizirali na razne teme, od crkvene preko političke povijesti do ekohistorije. Ono što smo dobili zapravo, a to se mora priznati obzirom da je institut ovdje u Brodu, da doista imamo kapitalna izdanja što se tiče Tvrđave, Save, evo sad i Domovinskog rata. Doista, evo, dobili smo pravo vrijedno blago, što ne bi bilo da nema podružnice sigurno. Pa evo, drago mi je da tako mislite. Ja isto vjerujem da je podružnica sa svojim radovima, prije svega znači izdanjima svojih znanstvenika, zaista obogatila taj historiografski fond i naravno Slavonskog Broda i okolice, ali i čitavog ovog dijela Hrvatske, znači Slavonije, Srijema i Baranje, i da se tu, zahvaljujući podružnici u velikoj mjeri, stvari zaista kreću naprijed i da danas zaista imamo po nekoliko izvrsnih istraživača povijesti svakoga razdoblja, svakog povijesnog razdoblja na tom prostoru kojim se bavimo. Na svemu postignutom znanstvenicima podružnice danas su osobno čestitali brojni uzvanici iz područja znanosti i kulture te javnog i političkog života. Podružnica je doista na svim područjima djelovanja ostvarila
izuzetne rezultate, ja čak vjerujem i puno više od onoga što se u početku očekivalo od nje. Nismo imali sreće u proteklim razdobljima i godinama, tako sa zapošljavanjem novih ljudi, sa zadržavanjem doktoranata, tako da smo se i u Zagrebu i ovdje nešto malo kadrovski osuli, ali ja se nadam da smo postavili čvrste temelje i da budućnost ni podružnice, ani instituta ne bi trebala biti u budućnosti upitna. Nas je dakle 2011. bilo sveukupno 74 znanstvenika i znanstvenih novaka, danas nas je 63. Znači 11 ljudi je u tom razdoblju otišlo iz instituta. Mjesto da smo se bolje ekipirali, mi smo se zapravo u tom razdoblju krize ekonomske i tako dalje kadrovski malo osuli, jer ako dođu neka bolja vremena, nadajmo se da ćemo to uspjeti ispraviti. Za kraj, kolika je važnost i bitnost tih izdanja? Čuli smo samo iz podružnice 90 knjiga. Kolika je zapravo njihova važnost u ovom trenutku i u vremenima koja dolaze, pogotovo kad su teme poput Domovinskog rata u pitanju, pa čak i onog, ne znam, antičkog razdoblja? Pa, Hrvatski institut za povijest, kao što sam ja rekla, zajedno s podružnicom, najveći javni institut iz humanističkom području, polje povijest. Tu smo doista zapravo, osim akademijinih odjela, ali najjača znanstvena institucija u istraživanju povijesti. Imamo strašno jako izdavačku djelatnost, mi imamo 4, osim knjiga, dakle monografskih izdanja, izdanja građe povijesne, imamo 4 znanstvena časopisa koji su svi imaju najvišu ocjenu, znači najveći rang u Hrvatskoj, i tu se zapravo objavljuju radovi, ali ne više samo iz kolega iz instituta, naravno, nego cijele znanstvene zajednice i u Hrvatskoj, a sad u zadnje vrijeme sve više i iz inozemstva. Što se tiče Domovinskog rata, jedina smo znanstvena institucija u Hrvatskoj koja se bavi Domovinskim ratom. Dakle, mi smo 2001. godine odlukom Vlade Republike Hrvatske dobili projekt istraživanja Domovinskog rata i on je istraživan kroz nekoliko ciklusa. Sad trebamo preko zaklade dobiti još, prijavit ćemo još jedan novi projekt o Domovinskom ratu. Nadamo se da ćemo proći, da će biti pozitivno ocijenjen. Kuća je velika, ima svoju djelatnost, ima svoj časopis, ima svoj kadar, ima svoje projekte, ali dakako, došlo je novo doba. I to ljudi moraju shvatiti. Danas svi u Hrvatskoj zauzimaju pozicije. Pozicije za start. Počinje jedna nova naša olimpijada. I ovaj se institut u tom smislu mora preustrojiti. Za 20 godina 20 vrijednih priznanja dodijeljeno je zaslužnim institucijama i pojedincima, među kojima su uz Ministarstvo znanosti i grad, županija, te Muzej Brodskog Posavlja i knjižnica. U povodu obljetnice otvorena je prigodna izložba gdje su na panoima zabilježeni svi značajniji događaji i pojedinci koji su izgradili ime i ugled podružnice, a sve ono što je iza mukotrpnog istraživačkog posla zapisano ostaće generacijama koje dolaze. Nakon svečanosti obilježavanja 20 godina podružnice, program je nastavljen znanstvenim skupom s temom Slavonski Brod i Brodsko-posavska županija u Domovinskom ratu, koji je organiziran zajedno sa proslavom 20. godišnjice naše podružnice instituta, ali i 25. godišnjice oslobođenja Brodske vojarne, znači povodom važnog ratnog događaja. Jedna od naših važnih tema ovog instituta istraživanja je baš Domovinski rat, koji smo istraživali ovdje u sklopu projekta, a u Zagrebu u sklopu cijelog jednog odjela koji se bavi samo Domovinskim ratom. Naša najveća suradnja u tom smislu je sa Hrvatskim memorijalno-dokumentacijskim centrom Domovinskog rata i zajedno sa njima izdajemo niz knjiga, znanstvenih radova kojima nastojimo osvijetliti našu najbližu prošlost, odnosno stvoriti nekakve nove spoznaje ili znanstveno vrijedne spoznaje o Domovinskom ratu. Među znanstveno vrijednim spoznajama svakako je ona koja otkriva povijesne činjenice o oslobađanju vojnog objekta JNA u Slavonskom Brodu. Za hrvatske snage tada je predstavljao vrstu unutarnjeg izvora nestabilnosti, tvrdi mladi povjesničar Mario Tomas. Tako da su specijalna policija iz policijske uprave Slavonski Brod, Zbor narodne garde, znači 108. brigada Hrvatske vojske i 3. gardijska brigada, stavili to uspješno pod svoj nadzor i na taj način otklonili mogućnost da to postane potencijalno žarište u samom Slavonskom Brodu tijekom ratnih zbivanja. Na taj su način prvi puta i javno pokazali da zapravo imaju tu snagu koja im je nažalost kasnije trebala u Domovinskom ratu. Da, tako je. To je prije svega omogućilo da se fokusiraju na druga bojišta u kojem su postrojbe Slavonskog Broda bile itekako aktivne.
ali svoju snagu su pokazali prije toga, treba reći, na zapadnom slavonskom bojištu, a što se tiče same specijalne policije, ona je slala recimo svoje snage u manjem broju, recimo i na Plitvice tijekom krvavog Uskrsa 1991. Tako da grad Slavonski Brod bio od samih početaka Domovinskog rata uključen u uzbivanja i dao je svoj veliki doprinos ukupnoj pobjedi Republike Hrvatske u samom sukobu. Bosansko-posavski koridor. Tema je bila znanstvenika Davora Marijana. Je li on prodan? Jesu li Srbi probili koridor kao rezultat vojne nadmoći ili je riječ o političkom dogovoru Mate Bobana i Radovana Karadžića? Koridor Bosansko-posavski bio na vrlo visokom drugom mjestu, odmah iza prvog cilja stvaranja srpske države. To je znači događaja, odnosno pojam koji se veže više manje za zbivanja 92. godine na ovome prostoru. Jednostavno, htio sam se osvrnuti na osnovna tumačenja oko tog koridora, je li on prodan, odnosno rezultat, jesu li Srbi probili koridor kao rezultat njihove vojne nadmaći ili je se uradilo, kao što mnogi spekuliraju, o političkom dogovoru Mate Bobana i ovoga Radovana Karadžića, praktično, što možemo pojednostaviti i reći, politički dogovor Hercegovaca na račun Posavljaka. To je znači suština mog izlaganja. Recite, do kakvih ste podataka došli, koliko je uopće toga pravog, znanstvenog, utemeljenog poput dokumenata koji mogu svjedočiti i potvrditi jednu ili drugu tezu? Pa, tezu o izdaji nema uopće dokumenata koji to mogu potvrditi. Međutim, s druge strane, Slobodan Praljak na svojoj web stranici objavio više manje gotovo kompletnu arhivsku građu operativne grupe Istočna Posavina i treba samo čitati i razumno razmišljati. Stvari su vrlo jednostavne. Konkretno zaključak prema istraživanju ovog znanstvenika, Bosanska Posavina je vojnički pala, nažalost. Među uglednim istraživačima i mlada studentica Filozofskog fakulteta s temom Djeca i žrtve u Domovinskom ratu u Slavonskom Brodu od 1991. do 1993. Tema je dosta zahtjevna, dosta opsežna. Za ovaj znanstveni skup priredila sam većinom što piše u sažetku školovanje brodske djece, ali za diplomski rad koji trebamo obraniti na Filozofskom fakultetu ću obraditi naravno i poginulu djecu i ranjenu djecu koja su bila u Slavonskom Brodu, jer je Slavonski Brod po tom pitanju stvarno vrlo malo historiografski zastupljen, ali u mom diplomskom radu bi trebalo biti opsežno objašnjeno i tako nešto. Evo do kojih ste podataka do sada došli? Vrlo zanimljivih podataka vezanih za oralnu historiju, odnosno za usmenu povijest. Inače, to se u zadnje vrijeme radi nešto i u Hrvatskoj na temelju oralne historije, znači usmenih svjedočanstava. Tako da sam imala priliku razgovarati sa brodskom djecom koja su onda bila otprilike od 10 do 14 godina, njihova iskustva školovanja, iskustva života u Brodu. To je jedan dio, a drugi dio je naravno ta poginula djeca. Mislim, uobičajeno već poznaje se sama tematika da su u Brodu, da je Brod grad sa najviše poginula djece i to je ono što je u biti najgora stvar. Suradnja Katoličke crkve, ratni put gardijskih brigada, zapisi iz vojarne od 90. do 91. epidemiološka situacija tijekom rata, Slavonski Brod u srpskom tisku, samo su neke od zanimljivijih tema koje su donijele niz nikada objavljenih podataka iz Domovinskog rata. Sve danas što rečemo bilo bi bacanje u vjetar ako ne bismo izdali zbornik da ostane trajno za daljna istraživanja i za naše mlade generacije da poznaju istinu o Domovinskom ratu. Kako se ne bi i novija hrvatska povijest iskrivljavala i mijenjala, jer puno puta se pokazalo da je doista povijest najbolja učiteljica života.